Di je zapelo? Posve nevjerojatna saga o novoj dvorani koja propada zbog par decibela. I o hrvatskoj birokraciji koja je propise u buci zakomplicirala do neprovedivosti. Nešto manje od 1 milijun eura javnog novca uloženo je u koncertnu dvoranu na trgu Hrvatske bratske zajednice, koja je potpuno uređena i bila je spremna za otvaranje još prije gotovo 4 godine. No do današnjeg dana stoji zaključana i vrlo ozbiljno prijeti joj propadanje. Nesretna dvorana zapela je u nevjerojatnom, zapravo krajnje bizarnom proceduralnom labirintu iz kojega izlaz kao da ne postoji. Sve zbog nekoliko decibela. O ovom slučaju u serijalu Di je zapelo pisali smo još u srpnju prošle godine, kada je sve izgledalo beznadno. No već nekoliko tjedana kasnije stvari su izgledale sasvim drugačije. Od rješenja nas je navodno dijelilo nekoliko mjeseci. A prošla je evo cijela godina. Radi se o prostoru od 435 kvadrata koji je grad Split još prije četvrt stoljeća kupio od investitora obližnjih stambenih zgrada, koji je bio urokba u stanju sve do 2020. godine, odnosno mandata gradonačelnika Andre Krstulovića Opare. U veljači te godine započinju radovi vrijedni 5,6 milijuna kuna, većinom plaćeni iz gradske blagajne, tek je Ministarstvo kulture dodalo nekih 500 tisuća kuna. Za manje od 11 mjeseci sve je bilo gotovo. U tijeku su završne pripreme za tehnički pregled nove višenamjenske dvorane na trgu Hrvatske bratske zajednice, za koju se izdavanje uporabne dozvole očekuje krajem veljače. Obavijestili su iz tadašnje gradske uprave u siječnju 2021. Ono što nije bilo poznato javnosti jest da su se nakon završetka radova, a prije tehničkog pregleda, okolni stanari pobunili zbog buke, pa su s njihovog krova uklonjeni agregati vanjske jedinice klima uređaja. Potom u veljači iste godine slijedi tehnički pregled, ali on propada jer je gradska službenica iz Banovine uhićena pa stoga je suspendirana. Slijedi novi pokušaj tehničkog pregleda u rujnu iste godine, kada sanitarni inspektori odbijaju dati svoju suglasnost jer klima uređaji doista proizvode veću buku od dozvoljene. Mjesec dana kasnije grad Split naručuje projekt zaštite od buke koji mu biva dostavljen u ožujku 2022. Mjesec po mjesec, godinu po godinu, situacija biva sve nevjerojatnija. U srpnju prošle godine spasonosno rješenje pronađeno je u bukobranima posebno dizajniranima za ovu lokaciju i tada smo naivno povjerovali da je priča gotova. No nikada ne treba podcijeniti potencijale hrvatske birokracije i njenih beskrajno blesavih propisa. Postavljanje bukobrana, naime, dovršeno je u prosincu prošle godine, kada je ispitana buka u okolišu koja je napokon bila u granicama dozvoljenih vrijednosti. To je dostavljeno sanitarnoj inspekciji koja ipak nalaže i mjerenje razine buke po novom, friško usvojenom pravilniku, premda on propisuje da za ranije započete postupke vrijedi stara verzija tog dokumenta. Uostalom, upravo oni su još 2019. izdali potvrdu da je glavni projekt uređenja koncertne dvorane bez ikakvih nedostataka. Svejedno i prema novom pravilniku buka klima uređaja u razini je dozvoljene svugdje osim na jednoj točki. Naime, u susjedstvu dvorane nalazi se jedan poslovni prostor koji je cijelo vrijeme služio kao skladište pa se na njega nije ni obraćalo pažnju. No baš na 1. siječnja 2024. u njemu je otvorena privatna pedijatrijska ordinacija. I mjerenje je pokazalo da buka u ordinaciji prelazi granicu za nekoliko decibela, ali samo uz otvorene prozore. Kad su oni zatvoreni, problema nema. Od tog trenutka istražujemo sve tehničke i zakonske mogućnosti za rješenje problema. Područje buke izuzetno je problematično i rješenja su iznimno ograničena, što uz naknadne promjene propisa i pravilnika koči realizaciju projekata od javnog interesa poput ovog, koji su napravljeni prema svim važećim zakonima i propisima. Grad Split ulaže maksimalne napore kako bi se ovaj problem, koji nailazi na gotovo nevjerojatne prepreke, riješio, a dvorana što je prije moguće privela svrsi i stavila u funkciju za javna kulturna događanja, objasnili su nam u Banovini.
Ondje sada naručuju izračune i rade proračune, projektiraju bukobrane za već postavljene bukobrane i izolaciju za izolaciju. Pa oprezno procjenjuju da će za otprilike 2 mjeseca imati novo rješenje koje će biti zakonski moguće i tehnički ostvarivo. Sama višenamjenska dvorana, rekli smo, potpuno je uređena još u prošlom olimpijskom i gradonačelničkom ciklusu. Ima 155 sjedalica, mjesta i lift za osobe s invaliditetom, potom pozornicu 90 kvadrata, mali kafić, garderobe, sanitarne čvorove i uglavnom sve što je potrebno za mali i slatki prostor za koncerte i predstave, novu splitsku kulturnu scenu. Čak je bilo odlučeno da će se zvati po velikom Ivi Tijardoviću, no planovi su promijenjeni pa je slavnom skladatelju posvećena dvorana u Hrvatskom domu. Dok se ova na trgu HBZ-a otvori, ako u međuvremenu zbilja ne propadne, možda i bolje da ostane bez imena. Datumi koje ćemo pratiti. 31. prosinca ove godine, do kada bismo mogli doznati kako će se riješiti problem tih nekoliko decibela koji smetaju u obližnjoj ordinaciji s otvorenim prozorima.